vina kušati i ocijeniti u Poreču na ovom vinskom spektaklu. 350 ocjenjivača iz cijelog svijeta traži najbolje među najboljima. The bottle is covered so they cannot recognize any labels and they don't know any information about region, variety, country or so on. Ovom natjecanju vinski svijet zalijepio etikete, najprestižniji i najrigorozniji. Svako vino kuša 5 do 6 pomno odabranih stručnjaka. When 5 people from 5 different nationalities with different profile of taster say that one wine is good, we can be sure that the wine is good. Boja, aroma i okus. 3 su komponente koje se moraju savršeno spakirati u jednu čašu vina, pojašnjava nam ovaj australski stručnjak. It has to have good bright colors, nice fresh aromas and balance is the key with the palate. So that's what we're looking for. Pažljivo i studiozno, jer razlike od vina do vina su minimalne. We have just like to check what is the good quality wine and what is like no to the standard, so it's a quite, intrinsic job. Je li bila koja stotica danas? Ne, ni danas ni jučer. Što to znači? Teško se dođe do 100 bodova. Mislim danas i najviše što smo dali je bilo 91. Znači li to da ste vi prestrogi ili su vina malo loše kvalitete ili 91 bod nije loše? 91 bod je jako puno, to je veliko zlato. I kaže, ta vina obaraju s nogu, još ako se sljubljuju sa... I love cevapcici. With which wine? Oh, I would definitely have that with a Taran from Istria here. A iz Istre i Hrvatske na ovom natjecanju u pokrivenim bocama krije se 220 uzoraka vina. Postoji nekoliko tržišta na kojima se napravio posao kvalitetan, ali to je još velik posao ispred hrvatskog vinarstva da se etablira u inozemstvu. A što je bolje od dvorane pune stručnjaka. Jako je važno da priču sa našim vinarima kako oni stvaraju naša vina, koje su prednosti i na taj način da jednostavno im dadu što bolji dojam. Sve kako bi našom kapljicom nazdravljali diljem svijeta.